Naravno, ali mislim da će sve mlađe igračice dobiti sad priliku i mislim da imaju punu želju i da će dati sve od sebe i da će to trener ovoga dobro namontirati, kako bi se reklo, i mislim da, mislim i vjerujemo njih i da će dati sve od sebe i da će biti dobro. Ma bitna stvar je bila da ko prvo vidimo u kojoj su fizičkoj stanju sve te cure, dobili su plan rada 15 dana prije da nešto odrade da bi ovdje mogli početi nešto raditi. I mogu reći da je sasvim solidno, znači nisu došlo zapuštene, odradili su svoj dio. Nema tu puno, mi smo sad radili 6 treninga, imamo još 2 treninga i to je sva filozofija. Imamo još, doduše, u Alžiru preći 6 dana gdje možemo nekakve treninge slagati, a bavili smo se prije svega taktikom, naravno. Bavili smo da vidimo kako složiti obranu, kako složiti neke sitnice u napadu i, nažalost, desilo nam se to da se već od prvog treninga, prije početka prvog treninga, žalila se na ozljedu Lea Franušić, odradila tih par treninga, nakon toga opet je zapeklo u fazi zgloba, napravili smo magnetsku rezonancu i ona, nažalost, neće ići s nama. Da, nakon 10 dana odmora krenuli smo u subotu sa pripremama, nismo imali previše vremena za fizičku pripremu, tako da radimo na taktici i pripremanje za ekipa i utakmice na mediteranskim.